Sljedeća 2 tjedna vodim vas na putovanje kakvo još niste vidjeli. Znanstvena tura po Engleskoj i Škotskoj. 13 videa, 8 gradova, 400 godina od prvog rascijepljenog atoma do čestice koju sam i sam lovio na CERN. A počinjemo ovdje u Liverpoolu, gradu koji je naučio predvidjeti ocean, strojem i to prije kompjutera. Stojimo ovdje na obali rijeke Mersey. Ova voda iza mene zna se podignuti i spustiti za 10 metara, to je jedna od najvećih plima u Europi. Liverpool je u 19. stoljeću bio jedna od najvećih luka na svijetu i imao je jedan veliki problem. Brod koji u krivo vrijeme uđe u luku doslovno sjedne u blato i teret koji nekad vrijedi kao pola grada propadne. I zato nije bilo dovoljno dobro znati kad će otprilike plima, nego trebalo to znati točno. I tu je pomogla matematika. Plima je posljedica gravitacijskog utjecaja najviše mjeseca, ali i sunca, a isto tako i nekih drugih fenomena kao što je oblik mjesečeve putanje, njena nagnutost, ali isto tako i konfiguracije terena. Da vam to objasnim u jeziku muzike, akord se sastoji od više tonova koji zajedno sviraju. I isto tako plima se mora objasniti kao više istovremenih fenomena. U akordu plime glavni ton određuje mjesec. Mjesec povlači ocean svako 12 sati i 25 minuta, dok sunce to radi svako 12 sati. Ta 2 tona su praktički ista, ali ipak malo različita i nekad se zbroje, a nekad se ponište. Onda kad se zbroje nastanu takozvani udari i to, na primjer, koriste muzičari kad štimaju gitaru. Isto tako, ocean, zbrajajući utjecaj sunca i mjeseca, svako 15 dana stvori plimu visoku 10 metara, a u međuvremenu bude manja plima na primjer, veličine 4 metra. A ostali tonovi su zbog toga što je staza mjeseca oko Zemlje mala elipsa koja je izdužena, isto tako je nagnuta, a Irsko more ovdje oko Mersey rijeke stvara rezonantnu šupljinu koja pojačava i smanjuje utjecaj na plimu tijekom dana. Rastavi taj akord na pojedinačne note, to se zove Fourierova analiza. To je isto ona matematika koja na vašem mobitelu rastavlja glazbu dok slušate MP3. A sad najbolji dio. Kad znaš note, možeš odsvirati budućnost. Oni tad nisu imali kompjuter, napravili su ga od mjedi, to jest mesika. Svaki zupčanik je svirao jednu notu. Jedan je svirao mjesec, drugi sunce, treći stazu, četvrti magnetostaze, peti konfiguraciju terena, a onda okratanjem ručke ste zbrajali sve te note i stvarali simfoniju, to jest predviđali plimu za godinu dana. I tko ga je smislio? William Thomson ili Lord Kelvin. Mladić koji je sa 22 godine postao profesor fizike, a zatim onda izmislio apsolutnu nulu, dobio svoju jedinicu za temperaturu i dobio titulu lorda, ali ne zaradi toga, nego zato što je Englesku i Ameriku spojio prvi telegrafom. On je bio viktorijanski Tony Stark i još ćemo ga susret kad budemo pričali o znanosti u Glasgowu. A sa Lordom Kelvinom zajedno radio George Darwin, sin Charlesa Darwina. Otac je objasnio kako funkcionira život, a sin kako diše ocean. George Darwin je izumio oznake za plimu koja se danas nalazi u svakoj luci. Sjećate se, jutro smo bili ovdje, vidjelo se blato, sada se more počelo podizati i podignut će se danas za nekoliko metara i to vidimo na ovim oznakama koje je izumio George Darwin. Zapamtite to prezime, vratit ćemo mu se na zadnjem videu koji ćemo snimiti u Londonu o Charlesu Darwinu. I sad nešto čega se naježim. Godina je 1444. i britanski admiralitet zamoli znanstvenika Artura Dobsona da izračuna podatke za plimu na tajnoj lokaciji Z. Trebalo je napraviti invaziju sa skoro nemogućim uvjetima. Dovoljno nisku oseku da se vide oznake njemačke vojske na plaži, dovoljno mora da brodovi mogu ploviti, a noć prije toga je trebao biti puni mjesec radi padobranaca. I ostanu samo 3 dana, 5., 6. i 7. lipnja. 5. pojede Oluja i invazija na Normandiju dan D se dogodi 6. lipnja 1944. godine zato što je to izračunato ovdje na obalama rijeke Mersey. Ove 3 zgrade iza mene su takozvane 3 gracije, 3 najvažnije zgrade u Liverpoolu, sagrađene početkom 20. stoljeća kad je Liverpool bio na vrhuncu svoje pomorske moći. Sve su 3 različitog stila, jedna ima baroknu kupolu, druga je renesansna palača, treća je sagrađena u modernističkom stilu. Ova sa 2 ptice na vrhu ima 2 ptice koje su simbol Liverpoola, takozvane Liverbirds. Jedna od njih je po legendi ženska ptica koja gleda u more i čeka povratak mornara, dok je druga muška ptica koja čeka otvaranje pubova. I legenda kaže kad te ptice više nestanu da će tada nestati iz Liverpoola i zato su obje zavezane i neće nigdje odletjeti.
Na kraju novac za gradnju ovih velebnih građevina je bio zbog činjenice što su znanstvenici znali izračunati plinu osegu i omogućili velikom broju trgovačkih brodova da dolaze u Liverpool. A znaš što mislite, Liverpool i Beatlesi, ali sve o Beatlesima će vam reći Marijana. Sutra je na redu Manchester i priča o atomima. Evo nas u Manchesteru. I prva stvar koju pomislite vjerojatno je nogomet, jer Manchester City i Manchester United zaista spadaju među najveće nogometne klubove na svijetu. Njihove utakmice prate po 80.000 ljudi. Ali Manchester nije samo grad nogometa, to je grad i znanosti. To je grad atoma, jer možda niste znali da u zgradi iza mene su ljudi po prvi put rascijepili atom. I ona famozna Feynmanova rečenica koja kaže da najviše ljudsko znanje je sadržano u rečenici sve je napravljeno od atoma, u Manchesteru zaista dobija svoj pravi smisao. I krenimo u priču od najmanjih čestica do velikih ideja. Ali krenimo od početka, a početak je jedan skromni učitelj. Godina je 1803. John Dalton, kveker iz Manchestera koji je predavao za sitne novce, oživio je ideju starih Grka od prije par tisuća godina da se materija sastoji od nevidljivih čestica atoma. Ali John Dalton je napravio nešto što Grci nisu, izmjerio ih je. Odredio je težinu svakom elementu i napravio je prvu tablicu atomskih masa. Atomi su iz filozofije prvi put prešli u znanost. I zapamtite Daltonovu riječ nedjeljivi, postaće nam smiješno za 20 sekundi. Jer 100 godina kasnije na sveučilište u ovom gradu dolazi čovjek koji će tu riječ raznijeti. Ernest Rutherford, Novozelanđanin s farme, glas kao grmljavina, energija buldožera. Kolega kažu da je on jedini čovjek koji je vikao na svoje eksperimente i da su ga eksperimenti slušali. Prvo, od 1909. do 1911. Rutherford i njegov tim naprave eksperiment koji svaki student fizike danas i uči. Ispaljuju alfa čestice kroz metu od zlata i očekuju da čestice kroz tu metu prođu kao kroz maglu. I to se zaista i dogodi. Ali svaka tisućita se vrati nazad i to je bilo potpuno neočekivano. Rutherford je rekao to je kao da ispalite granatu na rupčić, a granata se vrati nazad i pogodi vas. I ono što je zaključio je promijenilo naš pogled na prirodu zauvijek. Bio je to jedan od najspektakularnijih zaključaka u povijesti znanosti. Ernest Rutherford sa svojim timom je zaključio kako točno izgleda atom. Atom se sastoji od male sićušne jezgre u sredini elektronskog omotača. Dimenzija te jezgre je 10 na minus 15 metara, što je miliontni dio jednog milijarditog dijela jednog metra i u njemu je koncentrirana sva masa, a elektronski omotač ima dimenziju 10 na minus 10 metara, što je 100.000 puta veće od te sićušne jezgre u sredini. Da vam to dočaram, kad bi atom bio veličine katedrale, jezgra bi bila zrno soli na oltaru. Dakle, cijeli atom se sastoji od praznine ili iz ničega. A mi i sve što vidite oko nas se sastoji od atoma, a to znači da se mi sastojimo iz ničega ili, kako bi profesorice hrvatskog rekle, ni iz čega. A onda veliko finale. Rutherford je 1919. godine istim tim česticama gađao jezgre dušika i dobio ono što nije smio. Iz atoma dušika je izašao vodikov atom. Rutherford je napravio prvu nuklearnu reakciju u povijesti, pretvorio je dušik u kisik. I novine su vrisnule, rascijepio je atom i bile su u pravu. Sjećate se što je Dalton rekao da je atom nedjeljiv, a Rutherford je rekao hold my beer. I da nešto razjasnimo, jer Manchester na tome jako inzistira. Kad je ove godine jedan američki predsjednik rekao da su Amerikanci prvi rascijepili atom, cijeli Manchester se dignuo na noge, svi su vrisnuli u glas. Manchester je grad u kojem se prvi put rascijepio atom i točka. Ali Rutherford nije bio sam i još dvojica znanstvenika zaslužuju priznanje. Mladi Danac Niels Bohr uzeo je Rutherfordovu jezgru i oko nje postavio elektrone u ljuske, objasnio zašto atomi svijetle različitim bojama i postavio temelje kvantne fizike. A James Chadwick, Rutherfordov student, tražio je česticu koju je šef samo naslućivao i 1932. godine otkrio novu neutralnu česticu neutron. 13 godina kasnije neutron je bio ključ nuklearne energije i nuklearne bombe, a sve je počelo u ovom gradu. Dakle, Dalton je atom izmjerio, a Rutherford ga je otvorio, Niels Bohr ga je objasnio, a Chadwick ga je dovršio. Full service na sjeveru Engleske u gradu koji je poznat po nogometu. U jednom drugom videu sam vam objasnio zašto je Manchester grad atoma. Ali u istom gradu, par godina kasnije, jedan čovjek je upalio nešto što je promijenilo svijet isto kao jezgra atoma, prvo pravo računalo.
Iza te ideje stoji jedan od najvećih umova 20. stoljeća i najtužnija priča koju ću vam ispričati na ovom putovanju, Alan Turing. Krenimo od ideje. Alan Turing je 1936. godine prije bilo kojeg kompjutera zamislio stroj koji će uzimati ulazne podatke sa jedne beskonačne vrpce, a onda ih pretvarati u algoritme i računati bilo što. I to izgleda apstraktno, ali to je princip rada bilo kojeg računala, bilo kojeg telefona, bilo kojeg servera na svijetu. Alan Turing nije izmislio jedan stroj, nego je izmislio princip na kojem rade svi ostali strojevi. A onda je došao Drugi svjetski rat i Alan Turing je osnovao i vodio tim koji je razbio Enigmu, njemački šifrirani sustav koji se smatrao neprobojivim. Zbog te činjenice vrlo vjerojatno završen Drugi svjetski rat 2 godine ranije spašeno je na milijune nevinih života. 2 godine mira, soba puna žica i genije koji razmišlja drugačije od drugih. A onda se 1948. godine Alan Turing preselio u Manchester i onda se zajedno sa timom inženjera napravio prvo računalo sa internom memorijom koje se zove Baby i Alan Turing je za njega radio software. I onda se postavio jedno od najvažnijih pitanja u računalnoj znanosti, može li stroj misliti? A odgovor je, stroj je inteligentan onda kad ga ne možemo razlikovati od čovjeka. I danas kad pričamo s umjetnom inteligencijom, sjetimo se da je Alan Turing postavio temelje svega. A sad tužni kraj, jer ga morate čuti. Alan Turing je bio gej kad je u Britaniji to bilo kazneno djelo. I 1952. godine osuđen je, ali umjesto u zatvor, osuđen je na kemijsku kastraciju hormonima. Oduzeta mu je sigurnosna dozvola čovjeku koji je spasio zemlju. I 2 godine kasnije nađen je mrtav, otrovan cijanidom kraj načete jabuke. I ako ikad dođete u Manchester, dođite u ovaj park, sjednite kraj Alana Turinga i zahvalite čovjeku koji je spasio i promijenio svijet. Leeds. Grad koji vam vjerojatno nije prvi na popisu kad posjetite Englesku, ali grad koji vam je dao 2 stvari bez koje ne možete zamisliti život. Mjehuriće u čaši i film na ekranu. Jedan čovjek je izumio gaziranu vodu, a drugi je napravio prvi film i onda nestao bez traga. Idemo. Prvo, mjehurići. Godina je 1767. i u Lice doseli Joseph Priestley, svećenik i znanstvenik iz Hobija. Ali kako mu kuća nije bila spremna, smjestili su ga iznad pivovare. I Priestley primijeti nešto neobično. Iznad bačve u kojem vrije pivo, pojavljuje se nevidljivi plin. I umjesto da ode, on iznad bačve stavi posudu s vodom i voda upije taj nevidljivi plin. Priestley kušne kad ono cvrči, mjehurići. I upravo je izumio gaziranu vodu. A jedan drugi čovjek ga je pažljivo promatrao, Johann Schwepp. I od njegove ideje napravio carstvo. Da, taj Schweppes. Priestley je izumio mjehuriće i tu ideju dao svijetu besplatno, a drugi čovjek je uzeo tu ideju i od nje zaradio milijone. Priča stara koliko i znanost. I još jedna stvar da budemo korektni. Kisik, zrak koji udišemo, Priestley je otkrio tek nekoliko godina kasnije na jugu Engleske. Ali gazirana voda je otkrivena ovdje u Licu, grad mjehurića. A sada drugi izum i puno mračnija priča. Godina je 1888. i francuski inženjer Louis Leprince uzme kameru i usmjeri je i snima promet ovdje na Leeds Bridgeu na kojem ja sada stojim. Na kameri se vide konji, kočije i ljudi. Snimak traje 2 sekunde i to je po mnogima prvi snimak u povijesti čovječanstva. 2 godine prije Edisona i 7 godina prije braće Lumière. A sada zli obrat. 2 godine nakon prve snimke Leprince se priprema svijetu pokazati svoj izum i kreće vlakom na put od Dijona do Pariza. Vlak stigne, a Leprince ni traga. Ni tijela, ni prtljage, ničega. Nikad nije pronađen čovjeka koji je napravio prvi film kao da je progutao vlastiti trik montaže. I dok je njemu nestajao trag, Edison je pokupio svu slavu. A naravno postoji puno teorija zašto se to dogodilo. Ubojstvo radi patenta, obiteljska svađa, vlastiti nestanak. Nikad riješeno i najveći misterij u povijesti filma počinje na ovom mjestu u Licu. Dakle, Lice je grad koji vam je dao mjehuriće u piću i sliku na platnu. Nije loše za grad koji preskačete. Iza mene je rijeka tajni 7 mostova, ali ovaj grad zaslužuje da ga pamtite po nečem drugom. Newcastle je prvi grad na svijetu koji je upalio električno svjetlo na ulici. Prije Pariza, prije New Yorka i prije Edisona. Krenemo od čovjeka koji su povijesne knjige gurnuli u drugi plan. Joseph Swan, kemičar sa sjeveroistoka Engleske.
Godinama se mučio s istim problemom koji i svi ostali. Kako naći nit koja u žarulji svijetli, a ne izgori? Rješenje je bila ugljena nit u vakuumu. I evo brojki. Swanova kuća u Gatesheadu, Underhill, bila je prva kuća na svijetu osvjetljena žaruljama. Knjižnica Lytton Hill ovdje u centru bila je prva javna prostorija na svijetu osvjetljena električnim svjetlom u listopadu 1880. A Mosley Street, ulica 15 minuta odavde, bila je prva ulica na svijetu sa električnom rasvjetom. A zašto onda svi znaju za Edisona, a nikad za Swana? Razlog su marketing i patentni ratovi. Edison je patent prijavio brže, ali Swanovi britanski patentni bili su stariji. Tužakali su se i tužakali i shvatili ono što svi parničari na kraju shvate. Jeftinije je udružiti se. Osnovali su zajedničku firmu Edison. Kad ne možeš pobijediti patent, spoji se s njim. I jedna zanimljivost kad smo već ovdje, ovo iza mene je Millennium Bridge, otvoren 2001. godine, jedini tilting most na svijetu, okreće se kao oko koje trepće. Ali svjetlo treba struju. I tu dolazi drugi velikan ovog grada, William Armstrong, inženjer i industrijalac. Godine 1880. na svom imanju Craigside Armstrong pregledi potok, pusti vodu da pada 100 metara niz cijevi, zavrti turbinu i tako dobije struju za Swanove žarulje. Craigside postaje prva kuća na svijetu osvjetljena hidroelektričnom energijom. Armstrong je to zvao bijelim ugljenom i napisao rečenicu koja zvuči kao da je iz današnjih novina. Potok osvjetljava kuću, a pritom se ništa ne troši. To je princip obnovljive energije objavljen 1880. godine. I još nešto Armstrongovo, doslovno pred nama. Ovaj niski crveni most iza mene zove se Swing Bridge. Ne otvara se na struju, nego na vodu pod tlakom, hidraulikom koju je Armstrong usavršio. Sagrađen 1876. i vjerovali ili ne, i danas funkcionira. 150 godina star stroj koji se pokrene svaki put kad prođe brod. A sad nešto radi čega ova priča ima nastavak kod nas u Hrvatskoj. Armstrongova struja imala je jedan veliki problem, bila je istosmjerna i putovala je jedva do njegove kuće udaljena 1,5 km. Da bi svjetlo stiglo dalje, trebalo je nešto drugo, izmjeničnu struju. Jer samo se izmjenična struja može transformatorno podići na visoki napon, a pri visokom naponu teče manja struja, pa se manje energije gubi na zagrijavanje žica. To je cijela tajna prijenosa energije u jednoj rečenici. I upravo je taj korak napravljen kod nas u Hrvatskoj. 28. kolovoza 1895. godine na rijeci Krki kraj Skradinskog puka proradila je hidroelektrana koju su otvorili šibenski gradonačelnik Ante Šupuk i inženjer Vjekoslav Majsner. Dalekovod od 11,5 km na 360 drvenih stupova, 3000 volti i Šibenik dobiva javnu uličnu rasvjetu na izmjeničnu struju. Sve u duhu Teslinih ideja o izmjeničnoj struji. Šibenik je prvi grad na svijetu s takvim sustavom prije Beča, Rima i Londona. Dakle, Newcastle je dokazao da voda može napraviti svjetlo, a Šibenik je dokazao da to svjetlo može i putovati. Jaruga radi još i danas 130 godina kasnije. A sad sve ovo na jeziku fizike. A ovo zakon kaže da je struja jednaka napon kroz otpor. Struja i napon su obrnuto proporcionalni. Ako podignete napon, padne struja. A gubici u vodu idu sa I na kvadrat R. Transformator radi samo na izmjeničnoj struji. Podigneš napon 10 puta, struja padne 10 puta, a gubici 100 puta. Zato Armstrong doseže 1,5 km, a Krka 11,5 km. Iz Newcastle je iz George Stephenson, otac željeznice. Njegove lokomotive su vukle vagone na pruzi Liverpool-Manchester s početka ove naše serije. Ova naša znanstvena tura ima kontinuitet nešto kao Marvel, samo sa malo više zupčanika. Dakle, Newcastle je svijetu dao prvu žarulju, prvu ulicu pod električnom rasvjetom, prvu hidrocentralu za kućnu upotrebu i mostove koji rade na hidrauliku. Grad koji je upalio svjetlo svijetu, a mi ga uglavnom znamo po nogometu i pivu. A sad idemo vlakom na sjever u Škotsku. Prvo u Edinburgh, gradu u kojem je klonirana ovca, izmišljen Sherlock Holmes i u kojem se rodila ideja o čestici koju sam tražio više od 20 godina. Vidimo se. Edinburgh, grad u kojem su klonirali prvu ovcu na svijetu, grad u kojem je izmišljen Sherlock Holmes i grad u kojem je potražnja za leševima bila tolika da su u jednom trenutku počeli proizvoditi. I onda dvije posebne priče dva velikana svjetske znanosti, Maxwellu i Higgsu. Krenimo s najslavnijom ovcom na svijetu. Godina je 1996. a Rosling institut 12 km odavde. Znanstvenici uzmu jezgru iz stanice odrasle ovce, ubace ju u jajnu stanicu bez jezgre i rodi se Dolly. Prvi sisavac kloniran iz odrasle stanice.
A zašto je to tako šokantno? Zato što se dotad vjerovalo da je stanica odrasle jedinke zauvijek zaključana u svojoj ulozi. Stanica mliječne žlijezde zna biti samo stanica mliječne žlijezde. Dolly je dokazala suprotno. Cijeli genetski program još je unutra, samo ga treba resetirati. To saznanje vodi ravno do današnjih matičnih stanica i regenerativne medicine. A ime? Klonirana je stanica mliječne žlijezde, a onda su je odrasli ljudi sa doktoratom nazvali Dolly Parton. Dolly je danas izložena u Nacionalnom muzeju Škotske na Chambers Streetu. A sad bračnija priča, ali važna. Početkom 19. stoljeća Edinburgh je bio svjetski centar medicine. Anatomija se učila seciranjem, a leševa je legalno bilo premalo. Dopuštena su bila samo tijela pogubljenih. Fakulteti su plaćali dobro i nisu previše zapitkivali. Prvo su se pojavili uskrsnici, kradljivci svježih grobova. Zato se ovdje vide željezni kavezi nad grobovima. Ljudi su doslovno zaključavali svoje mrtve. A onda su William Burke i William Hare doslovno zaključili da je čekanje prirodne smrti gubljenje vremena. A onda su počeli ubijati ljude i ubili su 16 ljudi prije nego što su uhvaćeni. Burke je obješen 1829. godine, a onda je javno seciran pred publikom. Njegov kostur i dan danas stoji u anatomskoj zbirci Odražnjeg medicinskog fakulteta. Ovaj skandal je promijenio zakon. Donešen je Anatomy Act koji je uredio doniranje tijela. I zato danas svako istraživanje ima etičko povjerenstvo. To nije birokracija, to je Burke and Hare test. A sad nešto vedrije. Arthur Conan Doyle ovdje u Edinburghu je studirao medicinu. Njegov profesor dr. Joseph Bell imao je trik. Pogledao bi pacijenta i rekao mu zanimanje, odakle dolazi, čime se bavio, samo promatranjem hoda, ruku, preplanulosti, naglaska. Doyle je uzeo tu metodu, dodao lulu i šešir i rodio se Sherlock Holmes. Dedukcija je dakle medicinska dijagnostika u kostimu. Kloniranje ovce, rođenje forenzike i ubojice koji su promijenili zakon. A Edinburgh ima i još dva velikana radi kojih sam ja odabrao fiziku. Jedan je smislio česticu koju sam tražio skoro 20 godina na CERN-u, a drugi je zaključio što je to svjetlost. O njima dva sljedeća videa. Ovaj čovjek iza mene je vjerojatno najveći znanstvenik za koje većina ljudi nikad nije čula. Nema ga u popularnoj kulturi, nema filmova o njemu, ali svaki put kad upalite radio, kad koristite mobitel, kad kuhate hranu u mikrovalnoj pećici, kad upalite Wi-Fi, kad gledate televiziju, kad odete u doktora i snimite se nekim medicinskim uređajem, koristite nešto što je on otkrio. James Clerk Maxwell rođen je 1831. godine ovdje u Edinburghu u kući nekoliko ulica odavde. Krenimo od djetinjstva. U školi Edinburgh Academy dječaka sa čudnim naglaskom i čudnom domaćim odjećom su nazvali Dafti ili Smotanko. I taj Smotanko je sa 14 godina napisao znanstveni rad koji nije mogao pročitati pred kraljevskim društvom jer je bio predmlad pa ga je čitao njegov profesor. A sad glavna stvar i molim vas ostanite koncentrirani barem 30 sekundi jer ovo je jedno od najvažnijih trenutaka u povijesti znanosti. Sredinom 19. stoljeća za elektricitet i magnetizam se mislilo da su to dvije odvojene pojave, a Maxwell ih je ujedinio u jedno i mi to danas zovemo elektromagnetska sila. Tada smo znali za nekoliko zakona koji opisuju elektricitet i magnetizam, koji su bili otkrili Gauss, Ampere i Faraday, ali ono što je Maxwell napisao je najprije napisao sve te jednadžbe zajedno, a onda je dodao jedan član koji govori da promjena električnog polja uzrokuje rotaciju magnetskog polja. Znali smo da promjena magnetskog polja uzrokuje rotaciju električnog, ali ovo što je Maxwell dodao nismo znali. A onda slijedi čudo. I to je jedna od najzanimljivijih izvoda koje ikad možete zamisliti u znanosti. Maxwell je napisao taj svoje jednadžbe, a onda kad ih je iskombinirao, dobio je jednadžbe koje opisuju val. A sad dolazi trenutak zbog kojih se fizičari naježe. Maxwell iz tih jednadžbi izračuna brzinu vala. U račun ulaze samo dvije konstante izmjerene u laboratoriju s baterijama i magnetima. Nikako svjetlo, nikakav teleskop. I ispadne broj 300.000 km u sekundi. Brzina svjetlosti. I zaključak je bio neizbježan. Svjetlost je elektromagnetski val. Čovjek je za stolom sa olovkom i papirom zaključio što je to svjetlost. Iz tih jednadžbi izlazi radio, radar, mikrovalna pećnica, mobitel, Wi-Fi, rentgen, sve što danas zovemo bežičnim. Hertz je te valove eksperimentalno napravio 20 godina kasnije i to tek nakon Maxwellove smrti. I ne samo to. Maxwell je dokazao da Saturnovi prstenovi ne mogu biti čvrsti nego komadići kamenčića i to je satelit dokazao 100 godina kasnije. Postavio je temelje statističke fizike,
A 1861. godine napravio je i prvu fotografiju u boji na svijetu i to kako drugačije snimivši škotsku tartan vrpcu kroz 3 filtera. Svaki zaslon koji danas gledate radi po tom principu. Umro je 1879. godine u 48. godini. 6 mjeseci ranije rođen je Einstein. Iz Maxwellovih jednadžbi proizlazi da je brzina svjetlosti ista za sve promatrače, što je polazišna točka Einsteinove teorije relativnosti. Einstein je na zidu radne sobe držao 3 slike, Newton, Faraday i Maxwell. Rekao je da je Maxwellov rad najdublja promjena koju je fizika doživjela nakon Newtona. A Feynman je znao reći da će se s odmakom od 10.000 godina kao najvažniji događaj 19. stoljeća zapamtiti Maxwellove jednadžbe, a ne ratovi koji su se vodili. A sad nešto osobno. Kad sam kao student iz 4 Maxwellove jednadžbe naučio izvesti jednadžbe elektromagnetskog vala i onda prepoznat da je brzina svjetlosti kombinacija dielektričnosti i permeabilnosti vakuma, električnog i magnetskog svojstva vakuma, tad sam shvatio da su znanost i fizika moj poziv. Dječak koji su zvali Dafti, ulica u Edinburgu, 4 jednadžbe i cijeli moderni svijet. Evo nas ispred jedne obične kuće u Edinburgu. Na ovoj ploči za mene piše da je ovdje 1964. godine profesor Peter Higgs predvidio postojanje jedne čestice koja je nazvana po njemu Higgsov bozon. Ovo je priča o Higgsovom bozonu. A sad jedna zanimljiva činjenica. Profesor Peter Higgs je rođen u Newcastle, gradu koji smo jučer došli u Edinburg. Došao je ovdje na ljetni festival i ostao cijeli život u Edinburgu. Prvo, što je to Higgsov bozon? Zaboravite formule i dajte mi 30 sekundi i ovu ulicu. Zamislite da ova ulica oko mene prepuna ljudi. Ta gomila bi predstavljala Higgsovo polje, a ja predstavljam česticu koja se giba kroz tu gomilu. Ja kao anonimna osoba ovdje bi se kroz ovu gomilu ljudi kretao relativno brzo, kao da imam jako malu masu. Ja bih bio foton, čestica bez mase koja se giba brzinom svjetlosti. A sad zamislite da ovdje dođe neka poznata osoba kao što je pjevač Bruno Mars. Oko njega bi se ljudi okupili i on bi se kroz gomilu gibao puno sporije, kao da ima veliku masu. Ne ima on veliku masu, nego se sporo giba zbog toga što interagira sa medijem, sa ovim ljudima oko nas. I tako je Peter Higgs zamislio da funkcionira priroda. Svemir je prožet Higgsovim poljem, a čestice se gibaju kroz to polje, neke interagiraju s tim poljem više i imaju veću masu, a neke interagiraju manje i imaju manju masu. A kako je onda to povezano sa cijelim svemirom? Na početku svemira niti jedna čestica nije imala masu, sve su se gibale brzinom svjetlosti i vrijednost Higgsovog polja je bila 0. Kad je svemir bio star jednog milijontnog dijela jedne sekunde, Higgsovo polje se zamrzlo, a čestice su onda neke počele reagirati jako, imaju veliku masu, a neke slabo imaju manju masu. A šta je to Higgsov bozon? Zamislite da neko baci glasinu da dolazi Bruno Mars, a ne dolazi, ali svejedno. Oko te glasine bi se okupili ljudi i ta nakupina ljudi bi se sporo kretala kroz gomilu kao da ima veliku masu. Higgsov bozon je koncentracija Higgsovog polja koji se isto tako giba kroz Higgsovo polje kao da ima veliku masu. Profesor Higgs je tu ideju objavio 1964. godine. A sad slijedi najbolji dio. Prva verzija rada mu je odbijena. Časopis koji je recenzirao rad rekao je da tu nema ništa važno za fiziku. A onda je Higgs malo promijenio rad, dodao jednu rečenicu koja je rekao da tu postoji jedna čestica, poslao u drugom časopisu i to je u drugom časopisu objavljeno. Radi te jedne dodane rečenice mi smo izgradili najveći instrument u povijesti svijeta, veliki sudarač hadrona. Sad ovdje postoji jedna mala pouka kako je nekad zaista potrebno biti uporan. A onda je krenula potraga. Veliki sudarač hadrona, akcelerator od 27 km sagrađen je na granici između Švicarske i Francuske, 100 metara ispod zemlje. Tamo se protoni ubrzavaju praktički do brzine svjetlosti i u njihovim sudarima proizvode se čestice i ono što se dogodi da se između ostalog proizvede i Higgsov bozon. Ja sam osobno na tom eksperimentu radio skoro pa 20 godina. Počeo sam 1993. godine, a Higgsov bozon smo pronašli 2012. godine. Zajedno s kolegama sam vodio i tim koji je pronašao Higgs bozon kroz jedan kanal raspada, a točno znamo i trenutak kad smo shvatili da smo ga pronašli. To je bilo 14.6.2012. godine u 6 sati popodne, kad smo otkrili u podacima da zaista postoji Higgsov bozon. Sjedu smo to objavili 4. srpnja 2012. godine i kad smo to objavili, profesor Higgs se ustao i samo obrisao suze. Sad možete zamisliti kako se taj čovjek u tom trenutku osjeća. Na toj ideji koju je profesor Higgs objavio 1964. godine, više od 10.000 ljudi je radilo nekoliko desetljeća
da bi pronašlo tu česticu koja nosi njegovo ime. To je bilo prvi put u povijesti svijeta da se cijeli svijet ujedinio oko jedne ideje, a to je znanstvena ideja. A da vam kaže kakav je to čovjek bio, na dan kad su svi slavili otkriće Higgsovog bozona, on je jednostavno otišao kući. A Nobelovu nagradu dobio je godinu kasnije zajedno sa François Engletom, a znate kako je saznao za nju? Na ulici ga je zaustavila jedna susjeda i rekla mu da je dobio Nobelovu nagradu. On nije imao niti mobitel. Zamislite, čovjek koji je objasnio masu cijelog svemira nije imao mobitel. Profesor Peter Higgs umro je mirno u ovom gradu u svom domu u travnju 2024. godine. Imao je 94 godine i doživio je da vidi svoju česticu. Malo se kome to dogodi. Od odbijenog grada do Nobelove nagrade. Od ideje koja je nastala u ovom gradu do tunela ispod Ženeve. A meni bilo čast što sam bio svega toga. Iza mene je jezero Loch Ness. U njemu ima više slatke vode nego u svim jezerima Engleske i Velsa zajedno. U njemu navodno živi čudovište. Ali nećemo danas tražiti Nessie. Danas ću vam pokušati pokazati nešto puno teže. Zašto znanost ne može objasniti da nešto ne postoji? I kad to razumijete, razumijet ćete sve od čudovišta do vijesti na ekranu. Krenimo od problema. Lako je dokazati da nešto postoji. Pronađete jedan primjerak i gotovo. Ali kako dokazati da nečeg nema? Ne možete pretražiti svaki kubni metar jezera u svakom trenutku. Uvijek ostane rupa u kojoj neko može reći, ali možda se baš tu skriva. I tu većina rasprava zapne zauvijek. A onda su 2018. godine znanstvenici napravili nešto stvarno pametno. Tim s Novozelandskog sveučilišta nije tražio čudovište očima. Tražili su njegov DNA, jer svako živo biće, svaka riba, svaka jegulja, svatko od nas stalno u vodu otpušta sitne komadiće sebe, kožu, ljudske stanice. To se zove environmentalni DNA, eDNA. Uzmete uzorke vode iz cijelog jezera, profiltrirate ih i pročitate čiji je sav taj DNA. Jezero vam doslovno kaže tko u njemu živi. I što su u njemu našli? DNA riba, ptica, ljudi, jelena, bakterija. Ni traga ikakvom velikom gmazu, nula. Nijedna od teorija o preživjelom dinosauru nije ostavila ni molekulu. Ali su našli nešto neočekivano, ogromnu količinu jegulja. I ako nešto zaista u jezeru postoji, to je onda vrlo velika jegulja. I sad pazite dobro, u ovome je cijela poanta. Znanstvenici nisu rekli u ovom jezeru sigurno nema čudovišta, nego su rekli u svim uzorcima i podacima koje smo analizirali nema dokaza da to čudovište postoji. Ovo zvuči kao cjepidlačenje, ali je srž znanstvenog poštenja, jer postoji razlika između nemamo dokaz da nešto postoji i imamo dokaz da ne postoji. I dobar znanstvenik je uvijek svjestan te razlike. A evo pravila koje sve to drži na okupu. Da bi neka tvrdnja bila znanstvena, mora se moći pokazati da je kriva. To se zove falsifikabilnost. Ako kažemo nešto tipa, u jezeru je čudovište koje se skriva, ne jede, ne umire i ne ostavlja tragove, to nije znanstvena tvrdnja, jer je namještena tako da je ništa ne može oboriti. A tvrdnja koju nitko ne može oboriti, ništa nam ne kaže o svijetu. I sad nešto osobno. Ja sam Higgsov bozon tražio skoro 20 godina. I znate koja je razlika između Higgsa i Nessie? Higgsov bozon se mogao pokazati nepostojećim. Da mi u CERN-u nismo pronašli Higgsov bozon, onda bi ta cijela teorija pala u vodu. Tvrdnju da postoji Higgsov bozon smo mogli opovrgnuti da ga nismo pronašli. A čudovište koje se uvijek skriva nikad nećemo moći opovrgnuti. I to je cijela razlika između znanosti i priče. A zašto onda ljudi vide čudovišta? Zato što smo tako građeni. Mi smo potomci onih bića koji su svugdje vidjeli opasnosti i od te opasnosti pobjegli. Oni koji to nisu vidjeli nemaju potomaka. I zato mi svugdje vidimo čudovišta i svega se bojimo. A što je onda ona famozna slika iz 1934. godine? To je priznata varka sa igračkom podmornicom. I da razbijem još jednu zabludu da jezero guta stvari zauvijek. Mi ovdje stojimo na jednom mjestu koje se zove Wellington Bombarder Viewpoint. To je mjesto na kojem je ovdje iza mene u jezeru 1940. godine upao jedan avion koji se zove Wellington Bombarder, koji je 80. godina izvađen van i sada se može vidjeti u muzeju. Ovo jezero možda skriva avione, ali ne i dinosaure. Dakle, nitko ne može dokazati da Nessija nema, ali ne moramo to dokazivati. Dokazivati da postoji mora onaj koji tvrdi da Nessie postoji. I to je cijela poanta. Što je veća tvrdnja, treba veći dokaz. I to vrijedi za čudovišta, za lijekove i za sve što pročitate na internetu. Loch Ness jezero šuti, a vjerojatno se jegulje dobro zabavljaju.
Pogledajte vaš mobitel. Kad vam se puni baterija, snaga se mjeri u vatima. Kad se na vremenskoj prognozi spomene apsolutna nula, mjeri se u kelvinima. Dvije mjerne jedinice koje koristi cijeli svijet, a obje su rođene u ovom gradu na sveučilištu na kojem upravo stojimo. Dobrodošli u Glasgow, grad koji je čovječanstvu istovremeno objasnio i toplinu i hladnoću. Krenimo od čovjeka koji je pokrenuo moderni svijet. James Watt, popravljač instrumenata na ovom sveučilištu. Sredinom 18. stoljeća parni strojevi već su postojali, ali su bili grozno neučinkoviti. Trošili su brdo ugljena za malo posla. Priča kaže da je Watt smislio rješenje u jednoj šetnji glazgovskim parkom Glasgow Green 1765. godine. Smislio je odvojenu komoru u kojoj se para hladi da glavni cilindar ostane stalno vruć. Zvuči kao sitnica, ali ta sitnica je učetvorostručila efikasnost parnog stroja i doslovno pokrenula industrijsku revoluciju. I po njemu danas mjerimo snagu Watt. Svaka žarulja, svaki motor, svaki punjač nosi njegovo ime. Watt je dakle toplinu pretvorio snagu, ali niko nije razumio pravila topline. I 80 godina nakon njega na isto ovo sveučilište dolazi još jedan znanstveni div. William Thomson postao je profesor s 22 godine i sljedeće 53 godine je vodio katedru na ovom sveučilištu. Bio je opsjednut toplinom, a s druge strane ne kako je proizvest, nego koliko je duboko možemo oduzeti. Pokušao je odgovoriti na pitanje koliko hladno može biti i došao je do zapanjujućeg odgovora. Postoji dno. Postoji najniža temperatura ispod koje se jednostavno ne može. U toj točki atomi i molekule stanu, nema više topline za oduzeti. I izračunao je gdje je to dno, minus 273 stupnja Celzijusova. To zovemo apsolutna nula, a ljestvicu od koje sve to kreće, Kelvinova ljestvica. Svaki laboratorij na svijetu, svaka svemirska misija danas mjeri temperaturu u kelvinima. Zanimljivo je da veliki sudarač kao drona na CERN-u ima najnižu temperaturu u ovom dijelu svemira, minus 271 stupanj Celzijusov ili 1,9 kelvina. Ali Lord Kelvin nije bio samo teoretičar, on je bio viktorijanski Tony Stark, kao što sam vam već najavio u Liverpoolu. Položio je prvi telegrafski kabel preko Atlantika i spojio dva kontinenta u stvarnom vremenu. Zato ga je kraljica proglasila vitezom. Konstruirao je stroj za predviđanje plime, isti onaj tip stroja iz naše liverpoolske priče. Njegova kuća je bila među prvima na svijetu osvjetljena električnom strujom kao svonova u Newcastlu. Nakupio je bogatstvo i 70 patenata. Na kraju je postao lord i uzeo ime po rijeci koja teče kroz ovaj grad. Kelvin. Čovjek se prozvao po glazgovskoj rijeci, a ne obrnuto. A sad ono najvažnije i najljudskije. Isti taj čovjek je izračunao starost zemlje i gadno pogriješio. Dobio je da je starost 100 milijuna godina 40 puta premalo. Ne 10 ili 20%, nego 40 puta krivo. A zašto? Jer radioaktivnost koja grije zemljinu unutrašnjost tada još nije bila otkrivena. Računao je savršeno točno s nepotpunim podacima. I to je najvažnija pouka ove priče. Čak i najveći fizičar svog doba je bio u krivu i znanost ga je ispravila. To nije slabost znanosti, to je cijela njena snaga. A to nije jedina stvar. Danas mi znamo da je temperatura posljedica gibanja atoma i molekula i kad se oni prestanu gibati, temperatura je 0 kelvina. Kelvin je tu teoriju dobro poznavao, ali vjerovali ili ne, sam nikad nije bio posve siguran da atomi zaista postoje. Do kraja života ostao je skeptik prema ideji da je materija sastavljena od sitnih čestica. A konačan dokaz stigao je tek kad je Einstein 1905. godine objasnio kako sitne čestice u vodi titraju upravo zbog udara nevidljivih molekula samo 2 godine prije Kelvinove smrti. Čovjek koji je izmjerio granicu hladnoće umro je ne vjerujući potpuno u atome koji tu hladnoću uzrokuju. Genijalnost i tvrdoglavost često dolaze u paketu. Kelvin je pokopan u Westminsterskoj opatiji u Londonu odmah pored Isaaca Newtona. A Newton nas, kao i sve ostalo, čeka na kraju ovog putovanja u Londonu. Zamislite tajni klub genija koji se sastaje samo kad je pun mjesec. To zvuči kao uvod u filmu o superjunacima, a dogodilo se upravo ovdje u Birminghamu prije 250 godina. I ta večera jednom mjesečno doslovno je promijenila svijet, a sami sebe su zvali lunarno društvo Lunatics, mjesečari. I da odmah razjasnim, nisu bili ludi. Sastajali su se jedan put mjesečno zato što tad nije bilo javne rasvjete, pa je pun mjesec bio jedini način da se sigurno vrate kući. Grupa najpametnijih ljudi na svijetu organizirala je svoja druženja prema fazama mjeseca. To je najgikovskiji raspored sastanaka u povijesti i obožavam ga. A tko je sve sjedio za tim stolom?
Prvo, dvojica koja su iza mene u zlatu, Matthew Bolton, domaćin, i industrijalac James Watt. Da, onaj Watt kojeg smo jučer upoznali u Glasgowu. U Glasgowu je dobio ideju o parnom stroju, ali ideja ne mijenja svijet dok je neko ne napravi u 1000 primjeraka, a to se dogodilo baš ovdje u Birminghamu. U Boltonovoj tvornici Soho na rubu grada sklopili su stotine parnih strojeva i razaslali ih po cijelom svijetu. Industrijska revolucija nije samo smišljena, nego je proizvedena. Glasgow je dao nacrt, a Birmingham je dao tvornicu. Za istim stolom je sjedio i Joseph Priestley. Sjećate ga se iz lica, to je onaj koji je izumio gaziranu vodu. Ovdje u Birminghamu bio je zvijezda lunarnog društva, a njegova priča ima mračan kraj i on se dogodio baš tu. Godine 1791. jer je Priestley javno podržao francusku revoluciju, razjarena rulja spalila mu je kuću, laboratorij i crkvu do temelja. Bolton i Watt su morali naoružati svoje radnike da obrane tvornicu. Priestley je morao pobjeći prvo u London, onda u Ameriku i nikad se nije vratio. Znanost kad dira u moć, ponekad plati cijenu. A sad poslastica za kraj koja cijelo ovo putovanje sklapa u jednu jedinstvenu priču. Za tim stolom sjedila su još dvojica posebnih ljudi. Erasmus Darwin, liječnik i pjesnik, i Josiah Wedgwood, kralj keramike. Naizgled nepovezani. Osim što su obojica bili djedovi jednog dječaka koji se tad još nije ni rodio, Charlesa Darwina. Onog Darwina kojim naša serija završava u Londonu. Erasmus je već tad pisao da se život tijekom vremena mijenja i razvija pola stoljeća prije unuka. Teorije evolucije u neku ruku začete za ovim stolom za večerom. I nisu stali na tome. William Murdoch, četvrti čovjek iz te ekipe, izumio plimsku rasvjetu i osvijetlio cijeli svijet. William Withering, peti, otkrio je da se iz jednog poljskog cvijeta naprska dobiva lijek za srce koji se koristi i danas. Dakle, jedan klub, jedan stol, jedna večera u punom mjesecu, a iz njih izlaze parni stroj, kisik, lijek za srce i slutnja o teoriji evolucije. Sve na ovom putovanju povezuju se u jednu priču i to ovdje u Birminghamu. Evo nas u Londonu. Ovo iza mene je Royal Society, najstarija znanstvena akademija u svijetu, osnovana 1660. godine. Njihov moto su 3 riječi: nullus in verba. Nikome ne vjeruj na riječ, sve provjeri. I to je cijela moderna znanost u 3 riječi. A njihov najpoznatiji predsjednik bio je genijalni znanstvenik, alkemičar i profesionalni osvetnik u jednom čovjeku. Isaac Newton. Sad idemo. Newtona znate. Gravitacija, 3 zakona gibanja, diferencijalni račun, optika i još puno toga. Za vrijeme epidemije kuge u 2 godine izolacije, koje zovemo godinama čuda, usmislio je više zakona prirode nego znanstvenici u nekoliko stoljeća. Ali to vjerojatno znate. Ali ove 3 stvari sigurno ne znate. Prvo, Newton je ostavio više rukopisa o alkemiji i teologiji nego u fizici sve zajedno. I to ozbiljno. Čovjek koji je objasnio gibanja planeta noću je pokušavao napraviti kamen mudraca i pretvoriti olovo u zlato. Kad je ekonomist John Maynard Keynes stoljećima kasnije otkupio njegove privatne papire, ostao je zatečen. Newton nije bio prvi znanstvenik modernog doba, kako kaže Keynes. On je bio posljednji čarobnjak. Objasnio je gravitaciju, a u slobodno vrijeme tražio čarobni recept za zlato. I ja imam razne čudne hobije, ali ovo je skroz druga kategorija. Drugo, Newton je u zadnjih 30 godina svog života vodio kraljevsku kovnicu novca. I nije to shvatio kao počasni umirovljenički posao, nego ga je shvatio smrtno ozbiljno. Krivotvorenje novca tada je bilo vele izdaja, a Newton je osobno ponekad prerušen obilazio londonske krčme i podzemlje skupljajući dokaze protiv krivotvoritelja. Najpoznatijeg Williama Chalonera dohvatio je dokazima i doveo na vješala. Dakle, fizičar, kemičar i tajni agent s kriminalističkim dosjeom. Ovo je scenarij za Marvelov film. Marvel, javite mi se. Treće, osveta. Kao predsjednik Royal Society-a, Newton je vodio dugogodišnje ratove protiv svakoga tko mu se zamjerio. S Leibnicom se sporio oko toga tko je izumio diferencijalni račun, pa je osnovao neovisno povjerenstvo društva da presudi, a onda sam anonimno napisao njegov zaključak. Naravno, u svoju korist. S Robertom Hookom se mrzio toliko da je po priči nakon Hookove smrti pomogao da nestane jedini njegov portret. Najveći um u povijesti i jedna od najdužih osvetničkih kampanja u povijesti, sve u istom čovjeku.
Newton počiva ovdje iza mene u Westminsterskoj apatiji, pokopan među kraljevima, a pored njega leži, sjećate se iz Glasgowa, Lord Kelvin. Na Newtonovom grobu piše: neka se smrtnici raduju što je postojao takav ukras ljudskog roda. Genij s ozbiljnim manama, ali kakav genij. I upravo je takva i znanost. Ne rade savršeni ljudi, nego stvarni. Isaac Newton jedan je od najviših ljudi koji je ikad hodao po zemlji sa svim svojim manama. Večeras smo na koncertu Bruna Marsa, ali dio znanstvenog eksperimenta sa nekoliko desetaka tisuća ljudi. Tema je što glazba radi ljudskom mozgu, zašto bas osjećamo u prsima i zašto će nam srca večeras doslovno kucati bliže jedna drugima. Fizika koncerta. Idemo. Prvo, ono najosnovnije, a što najčešće zaboravljamo. Zvuk je val tlaka zraka i ništa više. Kad Bruno večeras zapjeva, njegove glasnice zatresu zrak, taj val tlaka projuri dvoranom 343 metra u sekundi i zatreseti bubnjić. Sve što ćemo noćas čuti samo je titranje zraka uredno organizirano. Cijeli koncert je jedna golema organizirana vibracija. E sad, bas. Znate onaj osjećaj kad vam bas udari u prsa? To nije samo pjesnička slika, to je fizika. Visoki tonovi imaju kratke valove, duboki tonovi ispod 100 Hz imaju valove duge 3, 4, 5 metara i nose puno više energije. Ti valovi su preveliki i presnažni da ih uhvati samo uho, pa ih hvata cijeli prsni koš. Baš ti doslovno trese pluća i zato ga osjećaš u cijelom tijelu, a ne samo čuješ. A sad ono najljepše, kad tisuće ljudi sluša isti ritam, mozak svakog od njih se zaključa baš na taj ritam. Moždani valovi prate otkucaj glazbe. To se zove neuronsko usklađivanje, a ide i dalje od pojedinca. Istraživanja na živim koncertima pokazuju da se publici, dok zajedno prate istu izvedbu, počnu usklađivati i otkucaj srca. Ne savršeno, ne svima, ali mjerljivo. Večeras će u nekom trenutku tisućama ljudi srca kucati u istom ritmu. Zajednička pažnja pretvorena u zajednički puls. A onda dopamin, molekula nagrade. I eto kvake koju obožavam. Najveći nalet dopamina ne dolazi se na samom vrhuncu pjesme. Dolazi sekundu, dvije prije njega u iščekivanju. Mozak nagrađuje anticipaciju jednako koliko i samu nagradu. Zato drop u pjesmi radi ono što radi, zato refren koji svi čekamo ima takvu moć. Jer nas mozak nagrađuje već dok ga čekamo. I to usput savršeno objašnjava zašto ja volim ispunjavati rokove. I za kraj, ozbiljna nota u zabavnom pakiranju, glasnoća. Koncert je od 100 do 110 decibela, a decibeli su logaritamska skala. 110 decibela nije 10% glasnije od 100, nego 10 puta više zvučne energije. Svakih 10 decibela znači desetorostruko. Zato onaj koji ponese čepiće za uši nije slabić, nego čovjek koji razumije logaritme. Uho koje večeras oštetite ne regenerira se, te stanice ne rastu natrag. Dakle, organizirana vibracija zraka, bas u plućima, sinhronizirani moždani valovi, usklađeni otkucaj srca i dopamin koji nagrađuje čekanje. Sve to večeras uživo na jednom mjestu. Znanost ne kvari čaroliju koncerta, ona objašnjava odakle čarolija dolazi. Sinhronizirana srca, dopaminski valovi, logaritmi i uptown funk uživo. Znanost službeno potvrđuje, bilo je vrhunski. Godina je 1854. Ovdje u kvartu Soho u Londonu bijesni kolera. Ljudi ujutro osvanu zdravi, a do večeri su mrtvi. Za 10 dana više od 500 mrtvih u nekoliko ulica i svi krive loš zrak. A onda jedan liječnik uzme kartu i olovku i zaustavi epidemiju bez iti jednog lijeka. Ovo je najbolja detektivska priča u povijesti medicine. Dr. John Snow, ali ne onaj iz Igre prijestolja, nego ovaj važniji i stvarniji. Snow je bio jedan od londonskih liječnika koji nije vjerovao u raširenu teoriju mijazme, da koleru uzrokuje smrdljivi zrak. Sumnjao je na vodu, ali sumnja u znanosti ništa ne vrijedi bez dokaza. A dokaz treba prikupiti. I zato je Snow krenuo od vrata do vrata u kvartu u kojem ljudi umiru. Hrabrost koju danas teško pojmimo. Za svaki smrtni slučaj ucrtao je kratku crticu na kartu grada, točno na adresu. I kad je karta bila gotova, iz nje je progovorio uzorak. Crtice se gomilaju sve gušće i gušće oko jedne jedine javne pumpe za vodu, ove ovdje na tadašnjem Broad Streetu.
To je znanost o podacima godina 1854. Čovjek je izmislio vizualizaciju podataka da pokaže da voda ubija, slika je pokazala ono što tablica nije mogla. A najljepši dokaz bila je iznimka. Niti jedan od radnika obližnje pivovare nije obolio. A zašto? Jer na poslu nisu pili vodu s pumpe, nego pivo iz vlastite bačve. Pivo im je spasilo živote. Ne preporučujem to kao zdravstvenu strategiju, ali povijest je povijest. Dr. Snow je s tom kartom otišao kod gradskih vlasti i uvjerio ih je u nešto nečuveno. Skinite ručku s pumpe. I skinuli su je. I zaraza je jenjela. Kasnije se pokazalo da je propusni septički jarak curio ravno u bunar iz kojeg je pumpa vukla vodu, zaraženi izmet u pitkoj vodi točno kako je Snow slutio. A da budemo pošteni, epidemija se već počela smanjivati jer je pola kvarta već bilo umrlo. Uspjeh doktora Snova nije bio čarobni potez s ručkom, nego dokaz. Metoda, mapiraj slučajeve, nađi uzorak, pronađi izvor. Svaka karta širenja zaraze koju ste vidjeli, uključujući i one iz covida, je praunuka karte doktora Snova iz Sohoa. A kako je London zahvalio čovjeku koji je spasio milijune ljudi? A pogledajte iza mene, replika pumpe koja nema ručku i pub koji nosi ime John Snowa. Spasiš temelje javnog zdravstva i dobiješ pivnicu na uglu. Britanci stvarno znaju odat počast. I mala poanta koja drži cijelu ovu našu znanstvenu seriju. Snow nije pobjedio ni autoritetom, ni nagađanjem. Pobjedio je dokazom. Isto pravilo i za Loch Nessa i za Higgsovog bozona. Tvrdnja vrijedi onoliko koliko vrijedi dokaz iza nje. Stojim s jednom nogom na istočnoj, a s drugom na zapadnoj polutki. Ova linija od Messiga ispod mene je nulti meridijan, dogovorena linija od koje cijeli svijet mjeri i vrijeme i dužinu. A razlog zašto stojim ovdje je priča o brodolomima, nagradi koja vrijedi kao mali dvorac i samoukom stolaru koji je posramio najveće umove Engleske. Problem je bio ovaj. Stoljećima su brodovi znali koliko su sjeverno ili južno, jer geografsku širinu očitaš iz visine sunca ili zvijezda. Ali istok-zapad, geografsku dužinu, zato trebaš znati točno vrijeme. I evo zašto. Zemlja se okrene 15 stupnjeva na sat. Ako znaš da je u Greenwichu upravo podne, a tebi je sunce najviše tek za 2 sata, onda si 30 stupnjeva zapadno. Genijalno jednostavno, samo ti treba sat koji na brodu uz valove, sol, vlagu i vrućinu pa hladnoću ne gubi ni sekundu tjednima. Ali takav sat u 18. stoljeću jednostavno nije postojao. A koliko je to bilo ozbiljno? Godine 1707. cijela engleska flota je udarila u stijene i potonula kraj otočja Scilly. Poginulo je oko 2000 ljudi u jednoj noći. Šokiran parlament raspisuje Longitude Prize, 20.000 funti, pa u današnjem novcu to su milijuni onome tko riješi problem dužine. To je bio prvi veliki državni natječaj za inovaciju u povijesti. Svi su očekivali da će pobijediti astronomi iz Oxforda i Cambridgea sa svojim kompliciranim tablicama mjeseca. Ali javio se John Harrison, stolar iz Yorkshira bez fakulteta, samouki urar. Harrison je 40 godina usavršavao pomorski kronometar. Njegov 4. model H4, velik tek kao pozamašni džepni sat, na probnoj plovidbi do Jamajke dugoj 81 dan izgubio je 5 sekundi. 5 sekundi. Za 18. stoljeće to je bila svemirska tehnologija. A za vas koji gledate mučke, Derek i rodni su se obogatili zbog Harrisonovog sata. A što je onda napravio odbor puno onih astronoma? Desetljećima su mu odbili isplatiti nagradu. Tražili su još testova, još kopija, još dokaza, kao da im stolar ne smije biti u pravu. Harrison je punu isplatu dočekao tek pod stare dane i to nakon što je intervenirao sam kralj. Stolar je bio u pravu, akademici u krivu i trebalo im je pola njegovog života da to priznaju. A zašto se ovo tiče svih nas? GPS u vašem džepu radi na potpuno istoj ideji. Sateliti su u biti leteći atomski satovi, a mobitel računa gdje ste iz sićušnih razlika u vremenu kojem signali stižu s pojedinih satelita. Vaš telefon u džepu rješava Harrison problem milijardu puta u sekundi. A sad moja struka Einstein. I to ne jedan, nego 2 efekta koji pomažu da GPS točno izmjeri lokaciju. Prvi je iz specijalne teorije relativnosti. Satelit juri oko Zemlje jako brzo, a satovi koji se brzo gibaju otkucavaju sporije, pa satelitski sat zaostaje. Drugi je iz opće teorije. Gore, daleko od zemljine mase, gravitacija je slaba, a gdje je gravitacija slabija, vrijeme teče brže, pa satelitski sat žuri. Ta 2 efekta se ne ponište,
onaj gravitacijski je jači. I kad ih zbrojiš, satelitski sat na kraju dana ode ispred zemaljskog za oko 38 milijuntni sekunde. Zvuči kao ništa, ali svjetlost u tim milijuntnim dijelovima sekunde pređe dosta velik put. Bez ispravka za oba ta efekta GPS bi griješio otprilike 10 km svaki dan gomilajući se. Bez Einsteina bi vas Google Maps do kraja tjedna odveo u krivu državu. Vaš mobitel dakle u sebi ima i opću i specijalnu teoriju relativnosti i računa ih neprestano bez da vi to primijetite. I u zaključku samouki stolar, sat i 20.000 funti i zato vaš mobitel zna gdje ste. Zadnji dan, zadnji video. Iza mene je jedan od najljepših zgrada u Londonu, prirodoslovni muzej sagrađen 1881. godine i namjerno da izgleda ovako veličanstveno. Golemi svodovi, tornjevi, kameni ornamenti u obliku biljaka i životinja. Viktorijanci su htjeli poslati poruku: priroda je veličanstvena koliko je sve što je čovjek stvorio i zaslužuje palačinu. A na vrhu glavnog stubišta na počasnom mjestu koje prvo uzgledaš kad uđeš sjedi mramorni Charles Darwin i nadgleda sve koji dolaze. Poruka jasna kao dan. Taman prikladno jer danas zatvaramo krug. Ali prvo dvije priče iz ovog grada. Prva. Riječ dinosaur izmišljena je u Londonu. Godine 1842. anatom Richard Owen, čovjek koji će kasnije osnovati ovaj muzej, gleda goleme fosilne kosti koje pristižu sa svih strana i shvaća da pripadaju posebnoj izumrloj skupini gmazova. I treba im ime. Skuje ga iz grčkog Deinos i Sauros, strahovito velik gušter. Zamislite otkriti T-Rexa prije te riječi, morali biste ga valjda zvat veliki gušter. Owen je bio usput i briljantan i nemoguć. Pola karijere proveo je svađajući se s Darwinom, ali riječ je ostala. Druga priča i važnija, fotografija 51. Godina je 1952. Ovdje na King Collegeu u Londonu kemičarka Rosalind Franklin snima rentgensku difrakcijsku sliku molekule DNK, toliko oštru da se iz nje može iščitati oblik. Dvostruka spirala. Ta je fotografija bez njezina znanja pokazana Watsonu i Cricku i postala ključni komad slagalice za koju su njih dvojica s Wilkinsom dobili Nobelovu nagradu. Franklin je umrla u 37. prije te nagrade i prije priznanja. Danas joj se ime vraća onamo gdje pripada, u sam temelj otkrića kako je zapisan život. I ako iz ove serije trebate zapamtiti jedno ime koje prije niste znali, onda je to njezino. A sada krug. Prije 2 tjedna stajali smo na dokovima Liverpoola, grada koji je zupčanicima predvidio ocean. Manchester je atom otkrio, opisao i rascijepio, pa usput upalio prvo računalo. U licu smo bili Mehuriće koji je izumio isti čovjek koji je kasnije otkrio kisik. Newcastle je opalio svjetlo prije Edisona, a mi smo ga povezali sa Šibenikom koji je to prvo svjetlo prvi poslao na daljinu. Edinburgh je klonirao ovcu, izmjerio svjetlost i dao svemiru masu i da, bio sam na CERN-u kad smo tu česticu našli i taj mi je video najdraži. Na Loch Nessu naučili smo kako se dokazuje da nešto ne postoji. Glasgow je jednom šetnjom i jednim profesorom objasnio i toplinu i hladnoću. Birmingham je za punog mjeseca okupio ljude koji su ismislili moderni svijet, a među njima i 2 Darwinova djeda. A London je, kao i uvijek, sve to spojio. 15 videa, 8 gradova, 400 godina znanosti. I evo prave tajne. Znanost nije u muzejima, ma kako oni lijepi bili. Znanost nije ni u laboratorijima, niti u formulama, niti u titulama. Znanost je u ljudima koji pogledaju svijet oko sebe. Plimu, paru, gužvu na trgu, kap vode iz pumpe, mirno jezero i upitaju se zašto. To je pitanje besplatno, dostupno svima i mijenja svijet svaki put kad se postavi ozbiljno. Hvala vam što ste bili s nama na ovom putovanju, hvala i Marijani što je me trpila dok sam tražio pravi kadar i što je snimila onu drugu stranu priče glazbenu. Marijana, idemo doma.